ste borite se znači za taj drugi krug, malo vam gospodin Bandić bježi, zanimljivo je danas zadnji dan kampanje i vi i on dijelite bakalar. Šta sad, hoće li građani odlučiti prema tome čiji će bakalar biti bolji ili kao? Ne, ovo je dobri narodni običaj. U normalnim prilikama u obitelji se bakalar danas servira. A kako su izbori, eto, tijeliš i s ostalima. A čujte, treba se samo strpiti 3 dana i sve će nam biti jasno. Dakle, ne treba. Ja mislim da će biti dobro, da će ljudi ipak shvatiti da predstava, ovo nije predstava. Zemlja je, znate, vi i svi ovi snimatelji okolo, svaki od vas je dužan 10.000 €. I ono dijete koje će se noćas roditi na Božić će biti dužno 10.000 $. I neće lopte i neće predstave pratiti taj dug, nego rad, stvaranje. Na tome, na ljudima je odlučiti. I doista, demokracija je služi zato da bi svaki znao da on sudjeluje u stvaranju svoje budućnosti. Gospodin Vidošević, ja vam od srca želim da budete 3. hrvatski predsjednik, da bude jedan dalmoš eto na čelu države. Ja sam rođena Spličanka. Eto. A čujte, niko nije savršen, nemojmo sad. Pa čujte, ja vas nisam ni tamo sam dala potpis za vas kao savršenog, kao normalnog, tako i baš bi od srca. Pitala sam ko časti, kažu, ovaj Nadan Vidošević, eto tako. Pa uzmite, ovaj. Evo. Uzeću, ja imam doma bakalava. Dobar je, stvarno su to dobro napraviti. To je ono na dalmatinsku. Bianco.